Općenito labave ideje koje prevladavaju u vezi s tim predmetom, pod kojim se pretpostavlja da bilo koja osoba, bilo gdje i u bilo koje vrijeme i pod bilo kojim uvjetima može pristupiti prijestolju milosti s prihvaćanjem, pogrešne su. Kao što je bilo potrebno prije nego što je Kornelije mogao iskoristiti tu prednost zajedništva kroz molitvu da čuje i povjeruje i prihvati Petrove riječi, objašnjavajući mu otkupljenje Kristovom krvlju i pomirenje koje je na taj način izvršeno i tako dodijeljena prednost da bude doveden u Božju obitelj, pa je slično znanje jednako potrebno za svaku osobu. Apostol Pavao iznosi istu misao izjavljujući da nam je Krist otvorio novi i živi put ili novi put života kroz zastor, to jest njegovo tijelo, i da imamo hrabrosti kao braća da uđemo u svetinju nad svetinjama krvlju Kristovom. Takva braća, povezana sa velikim prvosvećenikom nad Božjom kućom, potaknuti su približiti se istinskim srcem s punom sigurnosti vjere, prepoznajući da su njihovi grijesi i bezakonja u potpunosti pokriveni i da su i oni sami u potpunosti prihvaćeni od Oca. Poslanica Hebrejima, 10. poglavlje, 17. do 22. redak. Nadalje, isti apostol izjavljuje da mi imamo prvosvećenika koji je dirnut osjećajem naših nemoći, koji možemo stoga doći hrabro k prijestolju milosti da bismo stekli milosrđe i pronašli milost koja će nam pomoći u vrijeme potrebe. Poslanica Hebrejima, 4. poglavlje, 15. i 16. redak. Međutim, dok je samoposvećena klasa pod svećenstvo novo stvorenje, tako potaknuto da pristupi prijestolju s hrabrošću i samopouzdanjem, vrlo očito svima koji čak i okvirno pripadaju kućanstvu vjere, mogu donekle uživati prednosti zahvalnosti i hvale i mogu se radovati Bogu u shvaćanju pripreme koju je napravio za potpuno oproštenje grijeha zaslugom pomirenja. Ipak, nije njihova prednost doći smjelo ili na bilo koji drugi način u svetinju nad svetinjama. Samo posvećeni, novo stvorenje, članovi tijela svećenika, privilegirani su ući u prisutnost Božiju u molitvi u ovom posebnom smislu. I jedino oni, stoga, mogu imati puninu radosti koju je Gospodar obećao. Stoga, dok možda nećemo čak niti sugerirati nevjernicima ispravnost molitve, nego ih najprije trebamo uputiti s riječima, kako je naložio Petar Korneliju, da mogu upoznati onoga kojem moraju vjerovati prije nego mogu imati ikakav položaj pred Bogom, ipak možemo ohrabriti sve koji su povjerovali u Gospodina Isusa da daju hvalu i prinesu zahvalu Ocu po Isusu Kristu. Takvima bi, međutim, trebalo jasno dati do znanja da njihovo okvirno opravdanje kroz vjeru nije ostvarenje božanske volje u njima, nego tek početak pravilnog smjera pristupa Bogu, prvi korak u tom pristupu, i da se drugi korak potpunog posvećenja božanskoj volji mora poduzeti od strane onih koji bi uživali odgovarajuće prednosti molitve, zajedništva s Bogom i punine radosti s tim povezane. Trebalo bi im naglasiti da bi propust u poduzimanju drugog koraka podrazumijevao stav primanja milosti Božje ili opravdanja uzalud, 2. Korinčanima 6.1. Nakon uživanja prednosti molitve ove vrste na određeno vrijeme i odbijajući nastaviti sa potpunim posvećenjem Gospodinu, oni bi trebali vrlo ispravno osjećati nesigurnost u pogledu molitve. Trebali bi osjećati da je neprimjereno stalno primati božanske povlastice i tražiti više, a uskraćivati od Gospodina posvećenje njihovih srca, njihovu razumnu službu.
kao što je posvećena klasa u Svetom pismu nazvana Kristovom suprugom, tako bi i opće kućanstvo vjere pravilno predstavljalo one kojima su prednosti supružništva otvorene. Novo stvorenje kao prihvaćena Kristova zaručnica, predavši srce i jezik i svaku moć i snagu svome gospodaru i njegovoj službi, može razumno i zahvalno od njega prihvatiti blagoslove, prednosti, zaštitu, nadzor i darove koje im je on sa zadovoljstvom obećao kao njegovoj dragoj nevjesti. Kao što žena koja je odbila udvarača i odbila pružiti mu njezinu ruku i srce, ne bi mogla razumno očekivati od njega poslije njegu i zaštitu i blagoslov, i prednosti i radosti koje joj je već bio slobodno ponudio. Tako i oni koji neprestano odbijaju božansku naklonost, do te mjere da odbijaju posvetiti svoje malo sve gospodinu, ne bi mogli s nikakvom prikladnošću očekivati niti tražiti od njega blagoslove koje je obećao onima koji ga ljube i koji svoju ljubav pokazuju svojom odanošću, svojim posvećenjem. Treba napraviti odgovarajuću razliku između onih koji samo vjeruju u oproštenje grijeha iz ruke gospodnje i onih koji su cijenivši tu naklonost otišli dalje do posvećenja i punog odnosa s gospodinom. Činjenica da ove božanski povučene crte između različitih klasa vjernika nisu jasnije prepoznate, nedostatak je za oboje. Razlika između vjernika i nevjernika treba biti oštro definirana. Sve prve treba priznati kao braću, ukućane vjere. Ali ove druge ne tako. Nadalje, trebalo bi jasno ući u trag razlici između onih vjernika koji su posvetili sebe i one koji to nisu. I prve treba priznati kao crkvu, novo stvorenje, kraljevsko svećenstvo, kome pripadaju sva nadasve velika i dragocjena obećanja. Kad bi se te razlike jasno prepoznale, bila bi to prednost, prvo za svijet, što dovodi do temeljitije istrage i opipljivije vjere. Drugo, prednost također neposvećenim vjernicima, vodeći ih da shvate da ukoliko ne nastave ići do potpunog posvećenja, nisu nasljednici sa svetima u bilo kojem smislu riječi, bilo u budućoj slavi ili u sadašnjim prednostima i radostima. Treće, shvatiti ovo bi, vjerujemo, imalo i stimulativni učinak na neposvećene, vodeći ih češće do jasne odluke, raspršivanjem njihove neutemeljene mašte, da ih na neki način samo vjerovanje u Krista bez posvećenja čini Božjim sinovima i nasljednicima i daje im pravo sudjelovanja u najbogatijim božanskim obećanjima u odnosu na sadašnji život i onaj što treba doći. Natučenu trsku mi ne bismo slomili i tinjajući lan ne bismo ugasili, ali bismo htjeli da natučena trska shvaća da kako bi pravilno sudjelovala u blagoslovima Božjim, sadašnjim ili budućim, da si moraju priuštiti božansku naklonost prema božanskim uvjetima. Oni se moraju u potpunosti posvetiti ako bi htjeli prestati biti natučenom trskom i postati korisnima u gospodinovoj službi. Tinjajuću vjeru ne bismo ugasili, već bismo je raspirili u plamen svete ljubavi, koja bi izazvala potpuno posvećenje sebe, punu žrtvu u skladu sa božanskim pozivom i tako dovesti do sudjelovanja u prisutnim i budućim radostima. Kao što smo već primijetili, bilješka kaže, vidi stranicu
32. tiskanog izdanja ove knjige, kraj bilješke, apostol izjavljuje da se djeca vjernika računaju s njima kao sudionici u božanskoj milosti opravdanja, kao da više nisu ne sveta, nego opravdana u okvirnom smislu. Taj položaj opravdanja i njegov odnos prema božanskoj njezi i providnosti nastavlja se od rođenja do dobi kada dijete ima slobodu odlučivanja. I takva djeca očito imaju približno istu prednost kao i opravdani po pitanju molitve, primajući također u sličnom omjeru nastale radosti i blagoslove. Od najranijeg djetinjstva treba ih naučiti da se odnose s poštovanjem prema svemogućem, Bogu njihovih roditelja, kao njihovom Bogu, i od malih nogu bi trebali da shvate kako roditelj ima svoj položaj s Bogom kroz Krista, pa posredno i dijete ima svoje stajanje i odnos s Kristom preko njegovih roditelja. Posvećeni roditelj ili roditelji u svakom kršćanskom domu mogu se smatrati dakle u određenom smislu svećenicima u kućanstvu i dok se dijete može pravilno poticati, moliti se Gospodinu, lekciju ne treba zanemariti da su obitelj i svi njezini interesi i brige pod božanskim nadzorom kao obitelj zbog posvećenog roditelja ili roditelja članova novog stvorenja. Dijete treba naučiti da se nestrpljivo raduje vremenu kada bi mu njegovo širenje uma i rasuđivanja pravilno dopustilo da se potpuno posveti Gospodinu i tako uđe u prednosti i radosti obećane takvima. Iako su nova stvorenja u Kristu Isusu poticana u gornjem tekstu da ne traže i ne brinu se i ne mole se za zemaljske stvari, što će jesti, što će piti i u što će se odjenuti, nego da povjere sve te stvari mudrosti i ljubavi očevoj, upućeni su u vezi s jednom stvari koju bi ocu bilo vrlo drago da ga mole i glede koje će mu biti drago odgovoriti na njihove molbe velikim dijelom. Ta jedna stvar koju bi posebno trebali tražiti i posebno se moliti za nju je Sveti Duh. Duh svetosti, Duh Boži, Kristov Duh, Duh istine, Duh zdravog uma, Duh ljubavi. Gospodareve riječi su: ako dakle vi, koji ste zli, znate davati dobre darove djeci svojoj, koliko li će više Otac nebeski dati Duha Svetoga onima koji ga mole? Luka 11.13. Ovdje dakle imamo jasnu informaciju o tome što bi trebalo biti osnova svih naših molbi, ako bismo htjeli da budu uslišene. Tako se moramo moliti ako ne želimo tražiti neispravno. Naše naklonosti moraju biti usmjerene na stvari koje su gore, a ne na stvari koje su dolje. Na odjeću Kristove pravednosti i našu buduću slavnu odjeću, kad budemo bili slični svom Gospodinu i vidjeli ga onakvog kakav jest, a ne na zemaljsku odjeću. Naša naklonost mora biti usmjerena na duhovnu hranu, na kruh koji je sišao s neba i na sva dragocjena Božja obećanja kojima je Krist središte i suština. To moramo tražiti, to si moramo prisvajati i to će dakle biti osnova naših molitvi. Tako će naše bdjenje, molitva i svakodnevno traženje biti u potpunom skladu. Štoviše, zahvalnost mora u velikoj mjeri uzeti mjesto zahtijevanja. Od vremena kada saznamo za duljinu i širinu i visinu i dubinu božanske pripreme i za novo stvorenje i za naše drage po tijelu i za sve obitelji na zemlji, što bismo mogli tražiti više ili bolje nego što je Bog već obećao?